Dobar dan, džaci šestaci. U razgovoru veoma često koristimo imenice kako bi znali o kome ili o čemu pričamo. Međutim, to ne moramo da radimo svaki put, već možemo da upotrijebimo zamjenice ili upućenice. Obratite pažnju na sljedeće rečenice. Ja sam ti juče lijepo rekla da ću malo kasniti. Niko nije došao tačno na vrijeme ne brini, ništa nismo propustili. U ovim rečenicama zapažamo obraćanje licu, biću bez imenovanja, kao i upućivanje na određene imeničke pojmove. I to se postiže zamjenicama. Zamjenice su, kako ste već naučili u ranijim razredima, riječi koje upućuju na bića, predmete ili stvari i njihove osobine i njima se zamjenjuju imenice, pridjevi i brojevi. Prema značenju i službi mogu biti imeničke i pridjevske zamjenice. Mi ćemo na današnjem nastavnom satu proširiti znanje o imeničkim zamjenicama. Imeničke zamjenice, dakle, zamjenjuju imenice. Imeničke zamjenice su samostalne riječi, a u rečenicama vrše službu subjekta ili objekta. Dijele se na lične i nelične imeničke zamjenice. Lične zamjenice spadaju u grupu imenički, što znači da se javljaju samostalno u rečenici, a ove zamjenice u genitivu, dativu i akuzativu imaju enklitike to jest nenaglašene oblike koji se povezuju u jednu akcernasku cjelinu sa riječju ispred sebe lične imeničke zamjenice razlikuju sva tri roda muški ženski i srednji a imaju oblike zajedninu i množinu lične ili osobne zamjenice su ja ti on ona, ono, u jednini, u množini, mi, vi, oni, one, ona. Već vam je poznato da lična zamjenica ja označava lice koje govori. Lična zamjenica ti lice kome se govori, on, ona, ono, lice koje nije prisutno i lice o kome se govori. U množini ove zamjenice izgledaju ovako. Prvo lice mi, drugo lice množine vi i treće lice oni, one, ona. Promjena ličnih zamjenica po padežima. Jednina. Nominativ ko ja, genitiv od koga od mene, dativ kome meni ili mi, akuzativ mene, me, vokativ nema, instrumental sa mnom i lokativ o meni. Ti, ko, ti, od koga, od tebe, kome, tebi ili ti, koga vidim, vidim tebe ili vidim te. Hej ti, instrumental sa tobom, i lokativ o tebi. On, ko, on, od koga, od njega, kome, njemu ili mu, koga vidim, vidim njega ili vidim ga. Vokativ nema jer ne možemo zvati lice koje je odsutno, instrumental sa njim i lokativ o njemu. Promjena imeničkih zamjenica u množini izgleda ovako: ko mi, od koga od nas, kome nama ili nam, koga vidim, vidim nas, instrumental sa nama i lokativ o nama. Ko vi, od koga od vas, kome čemu vama ili vam, koga vidim, vidim vas, hej vi sa vama i o vama ko oni od koga od njih kome njima koga vidim vidim njih ili vidim ih instrumental sa njima i lokativ o njima primijetili ste da lične zamjenice u genitivu dativu i akuzativu jednine i množine imaju duže naglašene akcentovane oblike i kraće nenaglašene enklitičke oblike. Na primjer, ja ću vam donijeti izvještaj sutra. Uzela sam ga od Mihrije da prepravim neke greške. Obavijestila sam Mihriju i Maju da ću im dostaviti ispravljene verzije malo kasnije. Pored navedenih postoji i lična zamjenica za svako lice, a to je, sjećate se, povratna lična zamjenica sebe ili se. Ova zamjenica nema oblik nominativa, ne razlikuje rod i upućuje na pojem koji je označen subjektom. Naprimjer, ja sam se očešljala, ti si se provozao, on se umio. Mi smo se zasmijavali međusobno, vi ste se vozili dok vam nije dosadilo, oni su se sredili i izišli napolje. Povratna zamjenica sebe je ista za sva lica i za sva tri roda. Pošto se uvijek odnosi na subjekat, rekli smo da nema nominativ. U genitivu glasi od koga, od čega, od sebe, dativ, kome, čemu, sebi, akuzativ, koga vidim, šta primjećujem, vidim sebe ili vidim se, instrumental sa sobom i lokativ o sebi. Obratite pažnju na sljedeće pismo. Draga Nermina, danas sam dobila tvoje pismo. Jako sam sretna. Pišeš da si tebi kupila nove traperice i ja sam meni kupila nove. Jako su lijepe. Zadovoljna sam sa mnom i mojim izgledom. Muharem i Avdija su dobro. Vjerujem da ćemo se uskoro vidjeti. Irena. Vaš zadatak je da prepišete ovo pismo tako da ispravite sve greške u njemu. Vaš sljedeći zadatak je da povežete crtama zamjenice sa njihovim imenima. A evo i koje su to zamjenice. Niko, vaš, ja, moj, sobom, neko, svašta. Ispišite zamjenice i odredite im vrstu i padeš u sljedećim rečenicama. Sebi svoj hljep mi zarađujemo. Meni je moja mama najljepša, a ti o svojoj kako god hoćeš misli. U odlomku iz bajke pronađite lične zamjenice i odredite im padež. Bajka o žabcu. Poljubi me, reče žabac lijepoj djevojci. Ja sam začarani princ. Ona ga poljubi i ne dogodi se ništa. A sada poljubiti mene, reče djevojka žabcu. Žabac je poljubi i djevojka se pretvori u žabu. U nelične imeničke zamjenice spadaju upitno odnosno zamjenice ko šta, na primjer ko je tvoja simpatija, čega se najviše bojiš, šta se dešava u tvojoj školi. Druga vrsta neličnih imeničkih zamjenica su neodređene zamjenice, neko nešto, neko je za bića, nešto za stvari. Neko je slomio prozor, nešto se iznenada desilo. Odišne zamjenice, niko za bića, ništa za stvari, niko mi se nije javio, ništa nisi uradio danas. I opće zamjenice, svako za bića, svašta za stvari. Svako može njega da pobjedi. Danas se svašta dešava. Upitno odnosne zamjenice imaju isti oblik, ali različita značenja u rečenici u zavisnosti od toga da li se upotrebljavaju u upitnim rečenicama ili se odnose na neku riječ u drugoj rečenici. Provjerite. Ko je kopao jamu? Ko drugome jamu kopa, sam u nju upada. I zapamtite. Kada u rečenici treba da odredite ove zamjenice, uvijek morate naglasiti da li su one upitne ili odnosne. Sljedeća vrsta neličnih zamjenica su neodređene zamjenice, neko, nešto. One označavaju neodređene osobe, predmete i pojave koje su obuhvaćene radnjom u rečenici. Neko se sakrio iza zavijese i smišlja nešto neobično. U rečenicama niko se nije naučen rodio, ništa ne izdaje čovjeka kao pamćenje, izdvojili smo odlične zamjenice niko ništa. Ovim zamjenicama je označeno da nijedna osoba predmet ili pojava nije obuhvaćena radnjom ili stanjem i to su, kao što smo rekli, odlične zamjenice, niko za bića i ništa za stvari. U tekstu s početka našeg današnjeg druženja zapazili smo odlične zamjenice niko i ništa. Niko nije došao tačno na vrijeme, ne brini, ništa nismo propustili. Kada se odrične zamjenice upotrebljavaju sa prijedlozima za, oko, o, po, pišu se odvojeno sa prijedlogom između, kao dvije riječi, a tako se i izgovaraju. Na primjer, ne svađam se ni sa kim. Nemoj brinuti ni zbog čega. Ni za koga ne važe povlastice ne razmišljam trenutno ni o čemu. Opće zamjenice su sljedeća vrsta imeničkih nelišnih zamjenica i označavaju da je radnjom u rečenici obuhvaćena svaka osoba, predmet ili pojava, a njihovi oblici su svako za bića i svašta za stvari. Obratite pažnju na sljedeće stihove pera zupca. Čudesna je, čudesna je dječja mašta, djeca znaju, djeca znaju svašta, svašta. Djeca rastu, rastu kao kuće, djeca mogu nemoguće. Zatim obratite pažnju na stihove Velimira Miloševića. Svako svoju zvijezdu nosi u osmijehu i u kosi, svako svoju zvijezdu ima u očima Usnovima. Slijedi promjena neličnih zamjenica po padežima. Najprije ćemo promijeniti upitno-odnosne zamjenice. Nominativ ko šta genitiv koga čega dativ kome čemu akuzativ koga vidim šta primjećujem instrumental sa kim čim i lokativ o kome, o čemu. Neodređene zamjenice, neko, nešto, genitiv, od nekoga, od nečega, dativ, nekome, nečemu, akuzativ, nekoga, nešto, instrumental, sa nekim, nečim i lokativ o nekome, o nečemu. Odrične zamjenice, nominativ, niko, ništa, genitiv, nikoga, ničega, dativ, nikome, ničemu, akuzativ, nikoga, ništa, instrumental, nisakim, nisačime, lokativ, ni kome ni o čemu. I opće zamjenice, nominativ, svako, svašta, genitiv, od svakoga, svačega, dativ, svakome, svačemu, akuzativ, svakog, svašta, instrumental sa svakim svačim i lokativ o svakome o svačemu. Poštovani šestaci, nadam se da ste naučili i proširili svoje znanje o imeničkim neličnim zamjenicama i slijedi vježbanje. Vaš zadatak je da napišete pravilno sljedeće rečenice. U sljedećem tekstu pronađi imeničke zamjenice i odredi im vrstu i padeš. Dječak je došao i rekao drugarici, ja te jako cijenim, dopada mi se kako ti lijepo pišeš. Ona je bila sretna i upitala ga, misliš da je moj rukopis lijep i da niko ne piše kao ja. Trudim se da svoje sveske uredno držim i da ni od koga ne pozajemljujem pribor ali svako od mojih drugara može da dobije moje bilješke. Nego ima u njima i nešto što sam za nekoga tajno pisala. Malo se stidim da neko to vidi. Dječak je reče, svako svoja osjećanja skriva duboko u sebi, ali ti si ih pretočila u riječi. Meni se to dopada. Hvala vam na pažnji i poštovani šestaci. Do sljedećeg susreta budite mi zdravi.